Kako je to lijepo, Osijek, Zagreb, Split, obzirom na urnu sa moćima Svetog Ivana Boska, evo cijelu Hrvatsku ćemo proći i Žepče, ali u ovom trenutku ni manje ni više nego smo u Vinkovcima. Samo je sad pitanje konkretno gdje, a za to trebamo postaviti pitanje, a samim time i pozdraviti našu iduću gošću, Jelenu Gilju, predsjednicu udruge Mladi protiv gladi. Jelena, dobro nam došla u Budimo mladi. Hvala, hvaljen Isus i Marija i pozdrav svim slušateljima Hrvatskog katoličkog radija. Gdje smo sad u Osijeku? Na kojoj adresi? Evo, u Vinkovcima, lapsus, da. U Vinkovcima, u Gajevoj 17. Znači, točno smo sad na adresi gdje je socijalna samoposluga koju ste otvorili prije mjesec dana. Točno, sada stojimo na toj adresi, da. Dobro. Ja sam baš mislim možda da će biti neka druga adresa pa da ću ja moći poentirati. A u Gajevoj 17. Ali dobro, evo u Gajevoj smo 17. Evo sad već kad smo u socijalnoj samoposlugi, onako okreneš se oko sebe, vidiš sve te namirnice. Ja sad to ne vidim i ne znam. Jesi li zadovoljna odazivom Slavonaca, svojih Vinkovčana? Kako su zapravo reagirali na vaš projekt i vašu ideju otvaranja druge socijalne samoposluge? Evo, zadovoljna sam gledajući ove police, pune su hrane. Zahvaljujemo se svim građanima koji su donirali u osnovnim i srednjim školama, djeci, njihovim roditeljima i ravnateljima. I stvarno ima jako dobrih ljudi koji nam u ovom pomažu. Princip rada je jako jednostavan, znači jedna osoba, jedna namirnica, tako da je ovo u biti nešto što je održivo i ništa previše komplicirano, jel? Ja moram zahvaliti Fra Ivanu Penavi, on je prije 2 ili 3 tjedna kad je bio u emisiji Budimo mladi, on je duhovni asistent Vinkovačke Frame, uključio je i tebe, nisam računao s tim, samo mi je javio, bit će i Jelena Gilja, ali zato me je potaknuo da moram što prije razgovarati s tobom, a možda u ovom korizmenom vremenu je zapravo idealno vrijeme, jer ljudi su nekako i u postu, odriču se, ali zapravo uvijek je naglasak u crkvi, to nam kažu svećenici, nije poanta samo odricanje, nego ono čega se odričeš, pokušaj to nekako i preusmjeriti te novce koje si mislio potrošiti, pa nekako da apeliramo zapravo na Vinkovčane da i dalje u vašem gradu ima 395 obitelji s prihodom ispod 500 kuna i da ste vi zapravo za njih ponajviše otvorili centar socijalnu samoposlugu. Evo, ja bih samo ispravila taj podatak. Zapravo ta evidencija je samo naša iz udruge gdje ima 395 obitelji i još kroz ovih nekoliko tjedana koliko smo otvoreni je pristiglo još 200 novih sa područja cijele županije, a u Centru za socijalnu skrb zapravo je ta brojka puno veća. S obzirom da kod nas u županiji ima 23.000 nezaposlenih, onda možete misliti koliko je tih socijalnih slučajeva ljudi koji žive na rubu gladi, ajmo reći tako. Evo, volio bi ti reći da bi volio da niste otvorili socijalnu samoposlugu, a nažalost morali ste. Ali hvala vam s druge strane, evo, vjerujem da ipak Riječanima ironije, ali puno lakše napuniti police, jer ipak, ajde, sad ću se malo našaliti, reći u Slavoniji lakše doći do čvaraka i kobasica, ali nije poanta u tome, nego poanta da pomognete tim ljudima. Njima treba brašno, njima treba ulje, njima treba ono što se meni i tebi možda podrazumijeva, a ne podrazumijeva se njima. Njima je uvijek što jesti ovog dana, što jesti danas, što jesti sutra. Jelena, ti si članica odbora za pastoral mladih Đakovačko-Osječke nadbiskupije i evo, kako mi je javila naša suradnica, kolegica iz tiskovnog ureda Đakovačko-Osječke nadbiskupije Martina Koveždanin, bila si članica Frame, možda si još uvijek, ali onda si FSR-ov. Evo, ja sam bila simpatizer Frame, da, i u povjerenstvu sam za pastoral mladi Đakovačko-Osječke nadbiskupije, da, to je bila ona prošla emisija gdje sam se ja uključila kao neko koji je išao na franjački hod svim mladima i bio s njima neko vrijeme, tako da i tu sam našla te prijatelje svoje, na kraju krajeva i tajnika Davora Mecanovića, kojeg sam upoznala i gdje smo se družili na Frami, i tako je potekla su i, ne znam, i ulične svjetiljke, to smo preuzeli onda iz Rijeke od ekipe tamo i pokrenuli ovu socijalnu samoposlugu. Zapravo smo mi udruga koja je udruga građanskog prava, ali smo isto tako zasnovani na kršćanskim načelima, baš evo iz tih korijena tamo i iz Frame i iz drugih župa, tako smo se okupili. Samo me zanima, znači kad ste odlučili posnovati socijalnu samoposlugu, tad ste u neko slično vrijeme udrugu Mladi protiv gladi ili udruga Mladi protiv gladi traje duže?
Evo vidite, mi smo neformalno radili 2 godine, znači nismo nastali kao udruga, radili smo 2 godine na distribuciji časopisa Ulične svjetiljke i onda smo preko tih svojih korisnika uočili potrebu za još nekim dodatnim načinima pomoći, a kako u Rijeci već 2 godine funkcionira, socijalna samoposluga, onda smo samo preuzeli taj njihov sistem, ajmo reći, i onda je bilo potrebno osnovati udrugu. I tako da smo mi prošle godine u 10. mjesecu nastali i evo 16.2. otvorili socijalnu samoposlugu ove godine. Imate, bar sam tako našao jednu objavu medijsku, imate 40 članova od kojih je 20-ak bilo aktivno uključeno u pripremu otvaranja socijalne trgovine i imate to spomenuto 2-godišnje iskustvo jer ste radili s Berhanom Katić na prikupljanju kruha u pekarama kruha koji ostaje u njima od prodaje i davali ste ga siromašnima. Evo, sestra Berhana Katić, ona je iz reda milosrdnih sestara Svetog križa. Ona ima jedan projekt Kruh milosrđa, dakle ona prikuplja kruh koji preostane u pekarama i dijeli ga ljudima u potrebi. I tu smo mi onda našli svoje prodavače Uličnih svjetiljki, nastavili smo raditi kao njeni volonteri, na kraju krajeva i dan danas surađujemo s njom i ta evidencija korisnika koje mi imamo, ti 395 obitelji, je zapravo evidencija ljudi koje je sestra obilazi već nekih 6 godina. Ne, oprosti, slobodno Jelena nastavi, prekinuo sam te. Ništa, samo sam htjela reći, pored tih korisnika pristižu nam svakodnevno i drugi ljudi sa strane, tako da je tu možda nastala zabuna oko tih brojki. Je li bilo teško osigurati prostor za socijalnu samoposlugu? Pa evo, nama je pošlo za rukom, mi smo se obratili jednom poduzetniku iz Vinkovaca, gospodinu Ivanu Cvitkoviću, i on je stvarno saslušao nas je i odmah nam je odobrio prostor. Jest da smo mi tražili već neko duže vrijeme dok nismo došli do njega, tako ćemo reći. Dakle, trajala je ta borba, ali evo, dobro je. Na kraju dobro je ispalo. Dobro, i obzirom da si u odboru, na kraju smo razgovora, odboru za pastora mladih Đakovačko-Osječke nadbiskupije, ja vjerujem da svi oni mladi koji imaju namjeru i koji će sudjelovati na vašem planinarskom križnom putu, odnosno križnom putu mladih nadbiskupije, križnom putu mladih nadbiskupije, da slobodno mogu u nakane ugraditi evo i vaš entuzijazam, vaš rad, da mi smognete snage i mogućnosti pomagati onima u potrebi, ali da se taj broj potrebitih u Slavoniji i vašoj županiji smanji. Pa samim time zapravo najavi evo križni put. Kad je i od... Pa evo, križni put je ovu subotu, dakle sad za nekoliko dana, i na njega je već prijavljeno nekih 4000 mladih. To je već osmi križni put, on će ići od Vukovara do Vinkovaca i dužina ove godine križnog puta je 28 kilometara. Jesi rekla 4000 mladih? Da, prošle godine smo imali 3500, ove godine vjerujemo da će biti i veći broj, jer oni koji se prijave, u biti imamo određeni broj prijavljenih, ali uvijek dođe ljudi sa strane. Dakle, to je nadbiskupijski križni put koji je već 8. godinu za redom. Dobro, jasno mi je da je za sve nadbiskupije. Samo slike radi, koliko Vinkovci imaju prilike stanovnika? Vinkovci imaju 35.000 otprilike sa okolicom. To je znači 1/9 Vinkova. Dobro, jedna ili čitav Hvar. Dobro je Jelena, predsjednica udruge Mladi protiv gladi, koja je prije mjesec dana u Vinkovcima otvorila socijalnu samoposlugu. Medijski odaziv je bio vrlo jak, vjerujem evo da je i to bio nekakav poticaj onima koji su slušali, gledali, čitali o tome da vam pomognu. Mi smo odlučili mjesec dana poslije, eto ipak neki novi zamaha i da čujemo čisto koja je situacija. Vjerujem evo da uvijek zapravo tu jesu i mediji, da bi potakli ljude, evo na HKR-u, na molitvu, malo prije smo rekli, sad evo, oni koji mogu, ja vjerujem da su im vrata vaše samoposluge u Gajevoj 17a uvijek otvoreno. Evo, možemo još samo reći, vrijeme je znači utorkom i petkom od 17 do 19 sati. Svi oni koji žele donirati ili koji se žele prijaviti kao korisnici, naša su vrata tada otvorena. Dobro, Jelena, hvala ti od srca, čujemo se, drago nam je evo što smo se mogli po drugi put u 3 tjedna čuti u emisiji Budimo mladi. Laku noć i do nekog novog susreta sa udrugom Mladi protiv gladi. Laku noć, svako dobro. Laku noć.